ćemo pitanja ostaviti na kraju. Sad bih predstavila Domagoja Mihaljevića. Hvala na pozivu, pozdrav svim drugaricama i drugovima. Ja ću pokušati zapravo dati neki ekonomski kontekst ovoga što je govorila drugarica Stojaković. Jedan zapravo stoljetni prikaz položaja žene na prostorima bivše Jugoslavije. Zapravo naglasiti pojedine bitne momente u organizaciji proizvodnog procesa i temeljnih društvenih funkcija u Jugoslaviji, a kasnije onda i u Hrvatskoj, odnosno naglasiti zapravo bitne momente razlikovanja između samoupravnog tržišnog socijalizma i kapitalizma danas. I kako je zapravo ta organizacija definirala ulogu i položaj žena u ovim razdobljima. Zapravo, naravno, patrijarhat, on je prisutan kroz cijelo stoljeće, to uopće nema nikakvog spora, ali drukčije društvene forme zapravo i drukčije društveno okruženje su proizvodile zapravo i drukčije obrasce u kojima se on formirao. Prije 1945. zapravo prije Kraljevine Jugoslavije, društvom su dominirali zapravo polufeudalni odnosi gdje je obitelj zapravo bila glavna mreža na koju su se osobe mogle osloniti. Obitelj je bila izgrađena oko braka i srodstva i uređenje tih obitelji bilo je patrijarhalno i patrilokalno. Dakle, žene se udaju u muževu obitelj i najčešće ti rituali vjenčanja najčešće su poprimali oblike poslovne transakcije gdje se darovi, rad i usluge zapravo zamjenjuju za pravo na proizvode ženskog rada. Mladoženja je tako postajao dužan onome tko mu je našao ženu i to je održavalo jednu hijerarhiju i gerontokraciju obitelji pa onda i društva. Naravno, to varira o regijama jer nisu sve zemlje bile pod istim imperijama, tako da su Srbija, Makedonija, Crna Gora bile pod vlašću Otomanskog carstva, dok je Slovenija, Hrvatska, Dalmacija bile su pod vlašću Austro-Ugarske. Slovenija je tu zapravo najdalje dogurala i to je posljedica bila terezijanskih reformi s kraja 18. stoljeća, gdje se gradnja infrastrukture, cesta, škola, administracije, naravno za korist prihoda proračuna Austro-Ugarske, gdje je zapravo ta vrsta infrastrukture omogućavala veće mogućnosti zapošljavanja i zapravo manji utjecaj patrijarhata. Sa kraljevinom SHS dolazi zapravo do ekonomskih reformi gdje se nastoji nastavljeno iz Austro-Ugarske, nastoji se stanovništva iznuditi što veće resurse i tu dolazi do reforme u nasljeđivanju imovine. Žene postaju sposobne, to jest dobivaju pravo da nasljeđuju imovinu, što izaziva brojne kontroverze i konflikte s obzirom na patrijarhalnu strukturu društva. Ali ta patrijarhalnost nije se pretjerano mijenjala. Žene su dalje bile podređene i u obitelji i u proizvodnim odnosima, a najčešće su se zapošljavale u tekstilnoj i duhanskoj industriji. 1945. to je završetkom Drugog svjetskog rata, to je zapravo došlo do jedne radikalne promjene društvenih i proizvodnih odnosa. Politika jednakosti 1945. nakon narodnooslobodilačke borbe naravno nije nastala u vakumu društvenih odnosa, nego je nastala u konkretnim povijesnim okolnostima koji su definirale politike prijašnjih vlada. No, progresivni karakter narodnooslobodilačke borbe, on je smanjivao utjecaj tradicionalnih autoriteta koji su se protivili jednakosti i socijalnim promjenama potrebnih za realizaciju te jednakosti. Tako dolazi do borbe nakon 45. protiv lokalnog klera koji je zastupao teze da su žene inferiorne i da im je mjesto u kuhinji. No,
No, te progresivni smjer narodno-oslobodilačke borbe nakon 45. bio je zapravo suspregnut u kompromisima do kojih je zapravo dolazilo u razdoblju nakon. Kompromis je očit u ponašanju partijskih vrhova i političkih deklaracija koji su donosili. S jedne strane imali smo zastupanje progresivnog karaktera proizvodnih i društvenih odnosa, dok s druge strane su partijska vrhuška je zabranjivala, dužnici partije su zabranjivali svojim ženama da postanu članice partije ili da postanu članice antifašističkog fronta žena, čak i da posjećuju te sastanke. Također suprotstavljali su se i davanju vodećih pozicija žena. Tako recimo 1948. Iako je industrializacija u punom mahu nakon Drugog svjetskog rata, svega 16% žena je učlanjeno u partiju. Također problem se pojavio pri implementaciji agrarne reforme. Ta agrarna reforma odmah nakon 45. gdje se brojnom siromašnom stanovništvu nastala osigurati egzistencija davanjem određenog hektara zemlje, tražila je mobilizaciju i podršku žena, no partija zapravo je na neki način opstruirala te zadatke, s obzirom da nije stvarala institucije koje će podržati provođenje te agrarne reforme i veću inkluziju žena u provedbu te reforme. No, s druge strane, postala je garancija slobodnog i besplatnog obrazovanja za sve, jednak pristup zapošljavanju, gdje se naravno pokušavalo maksimalno iskoristiti radne resurse u periodu nakon Drugog svjetskog rata i u procesu industrializacije. Tako s obzirom da je postala dostupnost obrazovanja i da su postali zahtjevi za uključivanjem žena u industrializaciju zemlje, brakovi više zapravo nisu bili neophodni za preživljavanje. Bračni ugovor je zapravo zamijenio radni ugovor, a radno mjesto postalo je glavni izvor socijalnog identiteta. Temeljna interpretacija tog razdoblja, ali ne samo tog razdoblja, nego do kraja postojanja Jugoslavije, bila je ta zapravo da nove politike, one su predstavljale kompromis između predanosti da se ukinu tradicionalni običaj i zakoni s jedne strane, i na drugoj strani da obitelj preuzme odgovornosti koje vlada nije bila spremna preuzeti. Taj kompromis između s jedne strane ukidanja tradicionalizma i smanjivanja utjecaja patrijarhalnih odnosa i s druge strane prebacivanje zadaća na obitelj posebno dolazi do izražaja u periodu nakon uvođenja samoupravljanja. Samoupravljanje zajedno bilo praćeno sa uvođenjem tržišnih principa, budući da je Jugoslavija nakon raskida sa Staljinom 1948. Sve više okrenula zapadnome tržištu i sve više orijentirala prema kapitalističkom zapadu. Tako da ti tržišni principi koje Jugoslavija uvodi od 50-ih, a zapravo od 60-ih još snažnije, onemogućili su u onoj mjeri zapošljavanje žena koja je zapravo bila potaknuta nakon drugog svjetskog rata. Budući da je zapošljavanje prepušteno samoupravnim poduzećima koja funkcioniraju na tržištu, oni poduzeća zapravo sama donose odluke koga će zapošljavati i veći naglasak je bio zapravo na zapošljavanju muškaraca. A s obzirom da se partija odricala pritiska u korist samoupravnih poduzeća, tako je bilo sve manje načina zapravo da se izvrši pritisak da se žene zapošljavaju.
za razliku od sovjetskog bloka, gdje je partija imala dominantan utjecaj nad ekonomijom i gdje je zapošljavanje žena bilo puno izraženije nego u Jugoslaviji. Ipak do 70-ih Jugoslavija je dostigla zapadne zemlje po udjelu žena u zapošljavanju, tako da recimo sa zemljama Njemačkom, Francuskom, koji imaju otprilike 33% zaposlenih žena, toliko otprilike ima Jugoslavija, ali to još uvijek bilo daleko ispod skandinavskih zemalja ili Sovjetskog saveza. Tako da zapravo žene su sa uvođenjem tržišnih principa, naročito od 60-ih pa onda i 70-ih sve više bile izložene nezaposlenosti. Ta nezaposlenost je naročito porasla tijekom 80-ih kada Jugoslavija dolazi u ekonomsku krizu. Pa nezaposlenost žena raste skoro do brojke od 60%, bila je oko 56-57% tijekom 80-ih godina, što je zapravo samo naglasilo što je zapravo gurnulo onaj kompromis iz 50-te u smjeru toga da su žene sve više bile opterećene preuzimanjem zadaća za brigu obitelji, to je sve više ih siguralo u obiteljske odnose s obzirom da nisu mogle pronaći radno mjesto u samoupravnim organizacijama budući da je ekonomija dospjela u krizu, tako da im je oslanjanje na obitelj bila jedno što im je preostalo. No tijekom tih desetljeća od 50-ih do kraja 80-ih razlike koje su postojale između žena u zapadnim zemljama, Sloveniji ili Hrvatskoj, istočnim zemljama, Makedoniji, Srbiji i Crnoj Gori, te razlike zapravo sve manje su postale regionalne, one su sve više postajale klasne. Tako da ono što se dogodilo u Jugoslaviji da je ipak tijekom tih desetljeća u urbanim sredinama došlo do poboljšanog položaja žena s obzirom da su urbanim sredinama imale priliku za zapošljavanje i stjecanje neovisnosti i vođenje nezavisnijeg života, dok žene koje su dolazile iz siromašnijih krajeva i još siromašnijih obitelji, njihove prilike zapravo bile su sve manje. Na kraju zapravo tog perioda Jugoslavije, ono što treba naglasiti da patrijarhat, iako je promijenio svoj oblik, došlo do određene emancipacije žena, ali teret očekivanja za žene i dalje je tu postojao. S obzirom kako se Jugoslavija okretala zapadnom kapitalizmu, tako je patrijarhat poticalo sve veća komercijalizacija i naglasak na potrošačkoj ideologiji koji je žene koristio kao seksualne objekte u svojoj propagandi. Također pitanja silovanja, nasilja i abortusa, tu se zadržao snažan patrijarhalni utjecaj s obzirom da su za nasilje ili silovanja sudovi još uvijek u takvim slučajevima donosili presude protiv žena ako su se na sudovima pojavili određeni pojedinci koji su dolazili iz dobrih obitelji, uglednih obitelji i slično. Abortus je zapravo bila jedina metoda kontracepcije s obzirom da zbog patrijarhalnog utjecaja komunikacija između liječnika i žena je obično bila reducirana na nepovoljne ishode. No, ako je
no, ako je u Jugoslaviji položaj žena nije toliko napredovao, ono što se dogodilo sa promjenom promjenom načina proizvodnje 1990. zapravo je jedna potpuna katastrofa. Kapitalizam je zapravo proizveo erupciju tradicionalnog autoriteta, upravo onog autoriteta protiv kojega se partija u razdoblju nakon Drugog svjetskog rata borila. Dakle, dolazi do obnove utjecaja crkvenih krugova na obiteljski život, što žene stavlja u izuzetno nepovoljan položaj. Pogotovo s obzirom da gube radna mjesta u industriji, u tekstilnoj industriji, prehrambenoj industriji, duhanskoj industriji, tako da zapravo njihov položaj postaje sve teže. S jedne strane imamo tu uskrsnuće crkvene ideologije i diktate o tome kako bi se trebale ponašati u obiteljima, a s druge strane zapravo uopće ostaju bez mogućnosti zapošljavanja i pronalaska određene neovisnosti, s obzirom da gube radna mjesta, a radna mjesta se 90-ih, barem 90-ih, uopće ne otvaraju. U razdoblju nakon 2000-ih, radna mjesta koja su izgubila u industriji nadoknađuju se, tj. Kompenziraju se zapravo radnim mjestima koje se otvaraju u uslužnome sektoru, pogotovo u trgovini, gdje je došlo do snažnog bujanja radnog mjesta, no ta mjesta u uslužnom sektoru, za razliku od onih industrijskih sindikalno organiziranih, zaštićenih radnih mjesta, puno su nesigurnija i bez ikakve zaštite. Ono, i još jedan moment, naravno sa promjenom načina proizvodnje, to je sa prelaskom u kapitalističke proizvodne i društvene odnose, dolazi do povećanog nasilja u obitelji. Ono što zapravo Marks u Kapitalu navodi, da sa sve težim odnosima za radnika u proizvodnom procesu, on prvo gura pod kotač kapitalizma svoju ženu i djecu. Naravno, on ne misli doslovno da ih gura pod kotače određenog prijevoznog sredstva, nego radi se jednostavno o despotizmu, samom despotizmu kapitalističkih odnosa, gdje je iscrpljivanje radnika i radnica u proizvodnom procesu se zapravo odražava na njihove obiteljske odnose, gdje dolazi do povećanog stresa i nasilja, što pogotovo postaje izraženo u razdobljima krize. Evo, ja bih tu stao, pa onda kasnije, ako će biti određenih pitanja, možemo nastaviti.